Prođimo zajedno 10 najdužih mostova na svijetu. Na 10. mjestu nalazi se most na liniji 1 Wuhan metroa koji je ujedno i najduži most u sustavu podzemnih željeznica na svijetu. Dug je 38 km, ima 32 stanice i nalazi se u 11 milijuna velikom kineskom gradu Wuhanu. Most je otvoren 1995. godine, a obnovljen 2003. godine. Na 9. mjestu smjestio se most na jezeru Pontchartrain u SAD-u i ujedno je prvi most na našem popisu izvan Azije, a takvih neće biti puno. Poznati je pod imenom The Causeway, a radi se o konstrukciji dugoj 39 km koja je smještena na nasipu spomenutog jezera u saveznoj državi Louisijani na širem području New Orleansa. Most je od svojeg otvorenja 1969. i kroz godine preživio mnoge uragane poput Katrine 2005. godine. Na 8. mjestu je veliki most u Pekingu, dugačak 48 km. Smjestio se na brzoj željezničkoj pruzi Peking-Šangaj, na kojoj se nalazi još nekoliko mostova s ove liste. Dovršen je 2010. godine i u promet pušten godinu dana kasnije. 7. mjesto rezervirano je za most Hong Kong-Zhuhai-Macao, dug 54 km. Od svih mostova na listi otvoren je posljednji 2018. godine i nalazi se na otoku Lantau u Hong Kongu. Konstrukcija se sastoji od niza 3 mosta, podvodnog tunela i 4 umjetna otoka. Kompletna izgradnja koštala je 127 milijardi dolara i najduža je konstrukcija koja spaja 2 točke preko otvorenog mora na svijetu. 6. mjesto je sa svojih 55 km dužine zauzeo most Bang Na na Tajlandu koji premošćuje rijeku Bang Pakong. Ima 6 prometnih traka i za izgradnju je bilo potrebno iskoristiti 1,8 milijuna kubičnih metara betona. Dovršen je 2000. a do 2004. godine bio je najduži most u svijetu. 5. mjesto preuzeo je most Weinan-Weihe, dug 79,7 km u Kini. Radi se o željezničkom mostu na relaciji Chengzhou-Kushan. Prelazi preko rijeke Wei, a 2010. godine nakratko je bio najduži most u svijetu. Za njegovu izgradnju angažirano je 10.000 radnika i utrošeno 2,3 milijuna kubičnih metara betona i 45 tona čelika. Na 4. mjestu nalazi se most Kangdi, dug 105 km na željezničkoj pruzi Peking-Šangaj. Dovršen je 2010. godine, a njegovom izgradnjom se putovanje preko Hong Konga, Makaa i kontinentalne Kine s 3 sata skratio na samo 30 minuta. Napravljen je tako da se može oduprijeti prirodnim katastrofama poput potresa. 3. mjesto rezervirano je za most Tianjin, dug 113,7 km, također na pruzi Peking-Šangaj. Otvoren je 2011. godine i tada bio drugi najduži most u svijetu. Struktura mu se sastoji od niza cijevastih nosača, od kojih je svaki dugačak više od 100 metara i težak 860 tona. Sa svojih impresivnih 157 km, most Changhua-Kaohsiung smjestio se na 2. mjesto ovog popisa. Ključan je dio tajvanske brze željezničke pruge. Dovršen je 2007. godine i građen je tako da bude otporan na potrese, odnosno bilo kakve seizmičke aktivnosti. Na 1. mjestu našeg popisa nalazi se most Danyang-Kunshan, dugačak čak 164 km i nalazi se u Kini. Njegova izgradnja trajala je 4 godine, a otvoren je 2010. godine te je koštao 8,5 milijardi dolara. U sustavu je željezničke pruge pogađate Peking-Šangaj, a u dužini od 9 km prelazi preko jezera Yangcheng. Za još ovakvih zanimljivosti popisa iz svijeta graditeljstva zapratite kanal Bauštela HR.